Dan grada Visokog na najljepši način je obilježen u njegovim rubnim dijelovima. Spajanjem naselja Šošnje i Dolovi asfaltnim putem ispunjena su obećanja data mještanima. Asfaltiranjem dionice duže od kilometra spojeni su na još jedan funkcionalni način općina Kakanj i grad Visoko. U ime građana općine Kakanj poselamiti vas, pozdraviti vas, zaželjeti vam prije svega uputiti čestitku povodom dana grada Visoko 29.8. i čestitati vam na ovome i na sličnim projektima koje radite na području grada Visokog, ali isto tako činite da naša bratska općina Kakanj i grad Visoko budu još više povezani, danas smo kazali, petim putnim pravcem koji je asfaltiran. Vjerujem da će ovo odnose koji su možda u proteklih nekoliko godina bili malo i poljuljani ispred ove dvije lokalne zajednice, učvrstiti jače i čestitam vam prije svega što ste izborom gradonačelnika Ganića na mjesto gradonačelnika to i pokazali i vjerujem da će općina Kakanj, koja je uvijek bila brat gradu Visokom, pokazati to ako ništa kroz privredne i sve druge aktivnosti koje radimo. Moje zadovoljstvo je još veće obzirom da i moje porijeklo vodi odavde nedaleko iz Malih Trnovaca s Majčine strane, a isto tako s očeve strane iz Pokličića, pa bi se moglo smatrati da je ovo dijelom nešto i vezano za samog mene. Svakako da ćemo gledati da i općina Kakanj sa svoje strane ulaže u infrastrukturne objekte koje će isto tako biti od koristi i građanima grada Visokog. Još jednom iskrene čestitke, još jednom hvala na pozivu da budem dio današnje svečanosti. Važna poruka je da smo mi govorili da Visoko treba reintegrirati u Zedov kanton i u federaciju. I zašto smo to govorili? Upravo iz ovog razloga kako bismo zajedničkim aktivnostima osigurali financijska sredstva za razvoj naše lokalne zajednice. I u to ime moramo se zahvaliti federalnoj vladi, moramo se zahvaliti našem uvaženom ministru Ramiću Edinu, koji je evo treću godinu bio na raspolaganju prvenstveno meni kao premijeru i Mirzi Ganiću, pa smo u ove tri godine asfaltirali put na Bucima, odnosno u Kralupima, asfaltirali put na Kula Banjeru i evo zajedno s njim asfaltirali put ovdje na Šošnjama. Znači, otprilike smo u Visoko tom zajedničkom saradnjom u protekle tri godine unijeli oko 400.000 konvertibilnih maraka. Znači, saradnja sa većim nivoima vlasti nema alternativu i ono što smo govorili Visoko zaslužuje mir, slogu i zajedništvo, zaista se ogleda u tome. Ali ogleda se i u ovome što smo danas svi ovdje, što nam je svima drago bez obzira da li je to stanovnik Šošanja ili je stanovnik bilo kojeg drugog dijela grada Visoko, ali evo i bilo kojeg dijela općine Kakanj. Ja moram posebno da spomenem i premijera Zeničko-Dobojskog kantona, svog kolegu Mirnesa Bašća, koji je zaista nama podrška u svemu što radimo i Visoko nema premijera, ali ima Mirnesa Bašća, ima ljude s kojim smo mi prijatelji i s kojima radimo i s kojim ćemo raditi u narednom periodu i praviti pozitivne priče. E to je vrijednost mira, sloge i zajedništva, a u kom procesu? Za opći društveni interes da radimo. I naš uvaženi načelnik je to lijepo rekao, mi smo vezani jedni za druge, i bratski i rodbinski, jer smo komšije i moramo gajiti takve odnose. I moram spomenuti da smo prošle godine asfaltirali put koji je također povezivao Visoko sa Kaknjem, a to je bilo iz Malih Trnovaca prema Brežanima. Tada smo to uradili jer nismo imali mogućnost da sarađujemo sa gradom Visoko, tada smo to uradili u saradnji sa općinom Kakanj. I vrijedno je spomenuti jer ono što radimo pokazuje i da spajamo. Spajamo putevima i ljude i mjesta, a evo i općine. Član savjeta mjesne zajednice Podvinci, naziv Hasić, zahvalio se svima u ime mještana kojima asfaltni put jako mnogo znači. Putevi su te čudne krivudave linije koje spajaju ljude, olakšavaju i uljepšavaju život i mnoge stvari čine dostupnijima. Sigurno je od takvih puteva i ova danas otvorena dionica Šošnje-Dolovi.
u miru slozi i zajedništvu će ga koristiti svi.